Vrijednost uvoza Bosne i Hercegovine u 2013. godini iznosila je 8,6 milijardi konvertibilnih maraka, a uvoza 14,9 milijardi konvertibilnih maraka, što je rezultiralo deficitom od 6,3 milijarde km i pokrivenošću uvoza izvozom od 57,87%. Ovi pokazatelji pokazuju osjetno poboljšanje vanjsko-trgovinske razmjene u odnosu na 2012. godinu, jer je izvoz povećan za 5,03%. Uvoz je smanjen za 0,56%, a deficit je manji za 7,34%. Najveći izvoz u 2013. godini ostvaren je na tržištima Njemačke 1,35 milijardi km, Hrvatske 1,22 milijarde km, Italije 101 milijarda km, Srbije, Slovenije i Austrije, a uvoz iz Hrvatske 2,69 milijardi km, Srbije 1,80, Njemačke 1,45, Švicarske, Slovenije i Italije su dakle bili također značajni uvozi. Najznačajnija promjena je povećanje učešća tržišta Europske unije na 73% od ukupno izvoza 68%. Učešće tržišta CEFTA smanjeno na 17% ukupnog izvoza i 14% uzrokovana promjenom statusa Republike Hrvatske. Naime, Hrvatska je otišla u Europsku uniju i naravno sve što izvozimo u Hrvatsku smatra se povećanjem izvoza u Europsku uniju. Također uvoz iz Hrvatske smatramo uvozom iz Europske unije jer Hrvatska nije više članica regiona CEFTA.